prvi utisak je nevjerojatno dubok, a to je srdačnost, toplina, gostoprimstvo naroda svugdje gdje smo prolazili. A to ste vi mogli sami vidjeti. Ovdje, na Ohridu, Bitolju, svugdje gdje smo bili, Skopju i tako dalje. To se teško može sada rečima opisati, možda sam rekao, je samo čovjek da osjeća. I to je prvi utisak. Drugi utisak je moj da je od onoga posljednjega moga bivanja ovdje, jer ovdje sam ja pred 6 godina bio, učinjen ogroman napredak. I u samom Priljepu. Tada je Priljep bio u izgradnji, već je bilo nešto tih kuća, solitera, ali za 6 godina je učinjen takav skok ovdje da zbilja čovjek mora da se raduje ovako. A šta to znači? To znači da su kadrovi tu, ljudi, radni čovjek, da je tu uložio mnogo svoga truda i da taj stvaralački rad je dao zaista lijepe rezultate. To je isto tako, mogu da kažem, za sva ona mjesta koje smo prolazili, gdje smo se zadržali, gdje smo imali razgovor i tako dalje. Svugdje je učinjen ogroman napad.